Dobar dan, ja sam Ognjena, ovo je Umjetno življenja. Danas želim razgovarati o strahovima. Naime, svi sigurno znate onu staru izreku, jedino čega se treba plašiti je sam strah. I ono što ja želim, čega se ja sada želim dotaći jest koliko to zapravo razumijemo. Koliko razumijemo da je najstrašnije u strahu, da je najstrašnije zapravo samo strah, a ne aktualni događaj. Umrla mi je baka. Umrla mi je baka prije 2 dana. Imala je 93 i zapravo ona je otišla onog trenutka kada je shvatila da više neće moći hodati. I kad je shvatila da više neće moći živjeti život. I onda je jednostavno odlučila otići. Zašto ja sad to govorim? Govorim to zato što... Znači, ja nju cijeli život... I ona je meni stvarno uvijek bila najdraža. I ono, znam ju cijeli život i cijeli život je nekako... Ona je jedna konstanta u mom životu. Moja baka Giza koja je bila jako veliki bečar zapravo. Ona se cijeli život radovala životu i stvarno je uživala i u društvu i stvarno je imala jedan nevjerojatno osebujni duh. I kako je vrijeme išlo, vi shvatite da ljudi, znači, imaju godine i život neumitno se završi, jel? I znam kako sam se ja jako plašila tog trenutka kada Gizela umre, jel? Zašto to govorim? Zato što sada, znači sada sa ovom spoznajom i sad sa ovim iskustvom, znači nje više nema, ja uistinu mogu reći, mnogo je strašnije bio taj strah. Znači, ja kad god bi nju posjetila, meni je uvijek u podsvijesti igralo ono, da li je ovo posljednji put. Čak zadnjih par godina je ona meni znala reći, joj Ognjena, kao još ćete još ikada vidjeti, na što bi ja uvijek odgovorila, naravno da hoćeš, jel? Međutim, stalno je, znači, bio je prisutan taj latentni strah koji je uistinu bio razarajući. I ja sam ga odagnavala i nisam mu htjela dati previše na važnosti, jer sam znala da je vjerojatno to možda i najbolje da se one ne razvije u nešto još gore i još stravičnije. I dobro da je tako bilo, jer sad sa ovim iskustvom zapravo nije ni približno tako strašno kako sam se ja plašila. Možda su tu pomogle i vježbe emotivne pismenosti, pa u potpunosti prihvaćam, znači, emociju koju osjetim. A emocija koju osjetim je samo jedna beskrajna tuga, ali spokojna. Moja majka Giza je otišla u miru i zapravo je otišla sretna. I ja kad razmislim, mislim da sam na neki način čak i sretna da je to tako, a ne da je otišla u patnji, u bolovima i muci. Naravno da će mi uvijek nedostajati. Naravno da se sad u mom životu stvorila jedna tuga koja nikad neće u potpunosti otići. Ali ta tuga je moja. Ta tuga je moja i moje je kako ću ja živjeti s tom tugom. Ali, ono što sam s vama htjela podijeliti je da ta tuga i ta bol nisu ni približno onomu kako sam ih ja zamišljala kroz prizmu straha. Evo, to sam s vama htjela podijeliti. Ne plašite se. Suočite se sa stvarima uvijek kada možete i ne plašite se. Radite unatoč strahu. Naravno da život nosi zastrašujuće trenutke, ali
da bismo živjeli život svom puni, u svoj njegovoj punini, mi moramo i te zastrašujuće situacije prihvatiti i suočiti se s njima. Evo, to sam s vama htjela podijeliti. Do sljedećeg razgovora. Stojte mi dobro, zdravo i veselo i čujemo se. Ćao!